To je jedna dosta ovako podmukla bolest, taj vehterev. Dobro. Koji krene tako u ranim 20-im obično. Okay. I to je okoštavanje kralježnice. Aha. Ali može ići i u prste, znači može ići po drugim zglobovima. Meni na svu sreću... Ruke. Ne, dobro su. Dobro su, sve u redu. Ja sam imao sreću s jedne strane da mi je to stalo samo na ovom donjem dijelu kičme koje je koštao. A s druge strane sam se i borio velim vježbanjem. I baš tragom ove izjave krenuli smo istraživanje. Što je zapravo Bekterev ili stručnije nazvan ankilozantni spondilitis? Odgovore smo potražili kod našeg idućeg sugovornika koji se s ovom bolešću bavi godinama. Osnovni simptom bolesti je bol. Najčešće je to bol koja se javlja u donjem dijelu kralježnice. Obično počinje postupno, znači nekad kažemo da se bolest ušuljava, odnosno ti bolovi se polako ušuljavaju. I ono što je tipično je upalni karakter boli, odnosno boli najviše tijekom mirovanja, znači kad pacijenti duže stoje, kada duže miruju, kada leže. Tako su bolovi najizraženiji tijekom noći ili jutra, kad se bolesnici obično žale da ih je bol i probudila. Boli se pokušavaju riješiti razgibavanjem, dodaje naš sugovornik, a najčešće je locirana u donjem dijelu kralježnice. Bol može ići od blage, ali može ići do izrazito jakih bolova koji bolesnika praktički onemogućavaju u svakodnevnom funkcioniranju. Uzrok ankilozantnog spondilitisa, nažalost, još uvijek se ne zna. Rade se brojna istraživanja da bi pokušali saznat uzrok same bolesti, same time i lakše došli do lijeka, međutim točan uzrok još ne znamo. Postoje različite teorije, dodaje liječnik Šukara. Zna se za sad da različiti genetski čimbenici i čimbenici okoliša igraju ulogu u nastanku bolesti. Bolest se može raširiti i na druge dijelove tijela. To je apsolutno točno. Znači, bolest, kao što sam rekao, najčešće počinje u donjem dijelu kralježnice. Međutim, ta spinalna afekcija, odnosno zahvaćanje kralježnice, se najčešće širi od donjeg dijela kralježnice prema vratnoj kralježnici. Ali isto tako bolest može zahvatiti i periferne zglobove, znači raditi upalu zglobova, raditi upalu enteza, odnosno hvatišta tetiva i ligamenata za kost. Najčešće to vidimo upalu u području recimo ahilove tetive. Isto tako bolest može dovesti do takozvanog kobasičastog prsta, dodaje sugovornik. A to bi značilo jednu potpunu upalu prsta gdje je on zadebljan, otečen i upaljen. Ali ankilozantni spondilitis može imati i ekstra artikularne manifestacije, to su manifestacije bolesti koje se javljaju izvan zglobnog, odnosno muskuloskeletnog sustava, pa se tako često kod tih pacijenata javlja i psorijaza, često se javljaju upale u području oka i često se javljaju upalne bolesti crijeva. To je jedna složena sustavna autoimuna bolest. Ankilozantni spondilitis je od 3 do 4 puta češći kod muškaraca nego kod žena. I logično pitanje, može li se bolest na vrijeme dijagnosticirati? Moraju liječnici imati svijest o upalnim bolestima zglobova i kralježnice i pogotovo kada im se jave mladi pacijenti, znači to je ta dobna skupina do 40-45 godina, sa jednom boli u kralježnici koja je počela naglo, postupno, koja je dosadna. Bolovi se smanjuju kroz vježbanje jer ova bolest, nazovimo to tako, voli tjelesnu aktivnost, no to ovisi u kojem je stanju kralježnica. Naravno da one aktivnosti koje uključuju više stretchinga, znači vježbi stezanja, vježbi relaksacije, koje imaju manje tjelesnih sudara, opterećenja, ekstremnih tjelesnih aktivnosti su bolje. Znači nikad pacijentu sa ankilozantnim spondilitisom ne bi preporučio da igra ragbi, da igra nogomet. I činjenica koja i nije baš ohrabrujuća. Današnja medicina, znači ne samo hrvatska nego i svjetska, bolest ne može izliječiti. Cilj u modernoj reumatologiji kod bolesnika s ankilozantnim spondilitisom je remisija. A to znači da je bolesnik dobro, da nema nikakvih simptoma i znakova bolesti i naravno, ako je to ikako moguće, da nema nikakvih nuspojava terapije. Znači, lijeka za izlječenje bolesti nemamo, ali sa današnjim modernim biološkim i ciljanim sintetskim lijekovima mi kod većine pacijenata možemo postići remisiju bolesti. I ono što je bitno naglasiti, vrijeme pojavljivanja bolesti, njezin intenzitet, stupanj funkcionalne nesposobnosti razlikuju se od bolesnika do bolesnika, te je potrebno učiniti preciznu individualnu obradu svake osobe.